imamo drugu pročelnicu Svilarić koja dolazi iz kvote DDS-a, koja je postavljena na mjesto pročelnice sa 6 mjeseci radnog iskustva u turizmu. Pa imam više ja iskustva u turizmu od nje. Ova izjava novog predsjednika Dubrovačkog SDP-a Ivice Didića u emisiji Točka gledišta izaziva već danima reakcije. U obračunu pročelnice za turizam Antonele Svilarić, koja dolazi iz redova DDS-a, stao je čelnik te stranke Perovićan. Mogu samo reći, može ga biti sram. Ja mu poručujem, sram te bilo da komentiraš osobu koja se rodila u turizmu i cijeli život direktno ili indirektno radi u turizmu. U tom upravnom odjelu je godinama, 10 godina, u najznačajnijem gradskom povjerenstvu, pa nek se raspita o njenom radu. Vičan ističe kako Ivicu Didića razlikuje od SDP-a kao ozbiljne državne, ali i lokalne stranke. Sad ću vam reći, to je gospodin koji je 2012. godine htio podnio molbu da postane ravnatelj javne ustanove Športski objekti. I tad se na mene vršen žestoki pritisak, on je tada radio u policiji, da ga izaberemo. Naravno da nismo htjeli. A Vičan je komentirao i Didićev spomenuti rad u turizmu. Dalje, on govori o radu u turizmu. Pa znate što je on radio u Štroka? Nije on radio ni u prodaji, ni na recepciji, niti je bio direktno hotela. Štrok je imao firmu Adriatic Security sa 5 ljudi i on je bio 6 i on je to vodio. Nosio torbu Štroku kad je stizao i špionirao mu šta se događa. Ističe kako ga je iznenadila odluka o novoj poziciji na čelu SDP-a. Ja sam se krstio kad sam vidio da je čovjek izabran. Ali izabran je legitimno i legalno, ali to neću poistovjećivati gradsku organizaciju SDP-a s time. Ali on nema nikakvu kompetenciju za turizam, jer nikada tamo nije radio jednog dana. Vičan dodaje kako Didić nema pravo komentirati osobe koje su kroz godine stekle iskustvo za koje se on može samo posramiti.